Poštovani predsjedavajući, državni tajniče sa suradnicima. Ono što suštinski želim reći vama jeste da dinamika promjenjivosti podataka danas svima nama sama po sebi kaže da je ovaj popis i svaki budući popis na ovaj način besmislen. 1.6. iduće godine svi podaci koje mi popišemo neće odgovarati istini. Bit će promijenjeni na ovaj ili na onaj način. Ja ću vam samo dati par nekakvih, ja vjerujem u brojeve i pokušavam te nekakve odnose pokazati. Znači, nakon Domovinskog rata podijeljeno je 134.000 hrvatskih dokumenata ljudima koji su napustili Hrvatsku državu. Ali podijeljeno je 250.000 minimalno dokumenata ljudima koji uopće nikad nisu živjeli u Hrvatskoj. I došli smo do broja, pazite, to je znači nekih 384.000 ljudi koji ne bi trebali imati hrvatske dokumente, ne bi trebali biti popisani, a oni su ukalkulirani u ukupnu brojku stanovnika Republike Hrvatske. Elementarni podatak, mi imamo negdje 4.147.000 zdravstveno osiguranih ljudi u Republici Hrvatskoj, što jednostavno ne odgovara istini, što nije točno, što nije usklađeno sa brojem stanovnika u Republici Hrvatskoj. Izbori 2007. godine, pazite, evo samo brojevi, pa sami donesete zaključak. 568.097 više je bilo birača, ljudi sa biračkim pravom, nego punoljetnih osoba koji su popisani u popisu 2001. godine. Izbori 2011. pazite ovo, koji su se proveli u travnju 2011. imali su 605.827 birača više od punoljetnih osoba u Republici Hrvatskoj koji su popisani u travnju 2011. Znači, zapravo popis je bio u travnju, a izbori u 12. mjesecu. Nevjerovatne brojke koje nam ukazuju na čitav niz jasnih, tvrdih argumenata da nas usmjere, da jednostavno ova 162 ili 4 milijuna kuna koja ćemo baciti za ovaj popis ne bacimo, nego da odgodimo ovaj proces popisa, da se usmjerimo prema registru birača, imamo vremena organizirati se kao društvo i kao država i da iduće godine krenemo u proces stvaranja registra svih onih podataka koje podrazumijeva ovaj popis, jer kao što je rekao kolega Čulej, 90% tih podataka mi imamo. Kad na taj način pristupimo, shvatit ćemo da doslovno ova, ja ću malo karikirati i reći odokativna metoda, jednostavno se kosi sa zdravom pameću. Ljudi, mi ćemo u periodu, u travnju, tijekom travnja iduće godine do 12.5. kada traje popis, baciti 162 milijuna kuna. Doslovno. Jer ti podaci koje ćemo skupiti, naglašavam, već 1.6. iduće godine neće biti upotrebljivi za ništa. Apsolutno za ništa. Imat ćemo nekakve dimenzije koje će biti u samom stvaranju tog popisa pune grešaka da jednostavno neće biti vjerodostojne. Lagat ćemo sami sebe i tada, kao što lažemo cijelo vrijeme, pogotovo kad se radi o popisu birača. Još jedan detalj. Evo sad u ovom trenutku nitko u Republici Hrvatskoj ne zna koliko imamo državljana Republike Hrvatske. Zastrašujuća stvar. 21. stoljeće, informatika, digitalizacija, tijela kao što su MUP,
Državni zavod za statistiku, Ministarstvo uprave, Državno izborno povjerenstvo, svi ti ljudi koji bi trebali davati isti broj stanovnika, koji bi trebali davati isti broj popisa birača, daju, evo u ovom trenutku otiđite, dobit ćete 4 različita podatka. I sad ovo uopće ne želim pripisivati nikakvoj politici. Želim reći da ovaj i ovakvi problemi koji su pitanje elementarne organizacije društva, koji su pitanje zdrave logike, koji su pitanje zdrave pameti, hajmo ljudi prestat lagat sebe. Hajmo se dogovoriti svi skupa i reći od iduće godine ćemo svi u svakom trenutku znati koliko u ovoj državi ima stanovnika. Hajmo reći mi imamo toliko zdravstvenih osiguranika, mi imamo toliko punoljetnih osoba. Pa jesmo li mi svjesni da u ovom trenutku imamo 14 gradova, odnosno općina u kojima imamo više stanovnika nego broja birača, odnosno broja birača od broja stanovnika. Nevjerojatno. I to prolazi sve nekakve distance, sve nekakva državna tijela, institucije, kako mi volimo reći, i niko ništa. Nitko ništa ne poduzima. Molim vas, pozivam vas u ime našeg kluba da povučete ovaj zakon. Pozivam vas da svi skupa kao društvo krenemo i organiziramo se da iduće godine krenemo u proces stvaranja registra birača. Imamo vremena, imamo novaca i da na taj način ovaj banalni problem i na ovom banalnom problemu kažemo da mi kao jedna ukupno političko tijelo RH se možemo složiti. Nadam se da možemo i nadam se da je svima u interesu da znamo koliko imamo stanovnika. Evo, nadam se da smo kao društvo došli do te faze razvoja da je to zajednički interes i da to može biti rezultat jednog političkog konsenzusa u ovom trenutku. Hvala lijepo.